Imam ga, manjina! Imam ga! Manjina, imam ga! Imam ga, manjina! Imam ga! Ej, imam ga! Imam ga! Znaš, vidi kako se vozi. Ispusti. Ima li? Halo! Da nije četnička hajdučija, Bogu ti majko. Da nije pučanstvo glasovalo za suživot pa nas opet strpalo u nekakvu Jugoslaviju. Šta misliš ti? Magina, što ti? Milko, gladan sam! Plavim! Manjina. Ovako te molim, hajmo! Čovječe, Božji posao je u pitanju, shvaćaš li ti to, shvaćaš li? U pitanju je, prijatelju dragi, naša mlada hrvatska demokracija. Pa ima li višeg cilja? Pobogu! Boga mi, ja ne znam kako će Franjevci reagirat kad čuju kako se ti ponašaš. Milenko, gladan sam, bruka. Pa ima kod fike vafli, čovječe Bože. Lažeš? Eno! Pa šta čekamo, ajmo, prekicom krošu mu. Čekaj, Manjina! Čekaj, izvješće te vuk! Moja ljubav ima snagu, ala jedna suza na moj plan je pala. Moja ljubi, ti si moja nevera. Manjina! Napij se! Zelene Neretve! Za mene! Zar nije bilo 15 mate ti jebem?